Još je jedan hrvatski proizvod registriran na europskoj razini. Drniški pršut dobio je zaštićenu oznaku izvornosti zemljopisnog podrijetla. Proces zaštite naziva Drniški pršut započeo je u lipnju 2011. godine, nakon procedure na europskoj razini objavom navedene uredbe komisije naziv Drniški pršut upisuje se u registar zaštićenih oznaka izvornosti i zaštićenih oznaka zemljopisnog podrijetla.